do sada vam je već poznato čime se arheologija kao znanost bavi. Na temelju nekoliko konkretnih primjera vidjet ćemo kako arheologija pomaže povijesti u rješavanju određenih pitanja. Sve primjere koje ovdje donosimo prostorno su vezani uz Cavtat, nekadašnju rimsku koloniju Epidaur i Konavle. Na prvom primjeru upoznat ćemo se kako arheološki nalaz može potvrditi pisan izvor. U dijelu jednog rimskog pisa nalazimo podatak da je rimska kolonija Epidaur udaljena od rijeke Neretve 100 milja, odnosno 150 km. Sada možemo postaviti pitanje, postoji li neki arheološki nalaz koji bi mogao potvrditi da je Epidaur uistinu bio rimska kolonija. Trebamo znati da je kolonija grad u kojem žive doseljenici, odnosno kolonisti, mahom iz današnje Italije. Sredinom 50. godina prošlog stoljeća, prilikom izgradnje jedne kuće u Cavtatu, slučajno otkriven natpis koji potvrđuje da je Epidaur bio rimska kolonija. Naime, na natpisu se spominju duovijeri. Duovijeri, u prijevodu dva muškarca, su bili civili na čelu kolonije, a njihova funkcija danas bi bila slična funkciji gradonačelnika. Upravo zahvaljujući njihovom navodu možemo potvrditi da je Epidaur bio rimska kolonija. Dakle, ovaj natpis direktno potvrđuje pisani izvor. Arheološka iskapanja najbolji su način na koji arheolozi otkrivaju mnoge tajne kojih u povijesnim izvorima nema ili su manjkavi. U ovom primjeru vidjet ćemo kako arheološko iskapanje može potvrditi neke pretpostavke. Najviši vrh poluotoka Rata zove se brdo Svetog Roka, a na njemu se danas nalazi groblje te mauzolej obitelji Račić. Na ovakvim povišenim mjestima u rimskim gradovima obično se nalazio hram posvećen vrhovnom božanstvu Jupiteru. Arheološkim iskapanjem s početka 20. stoljeća na mjestu današnjeg mauzoleja obitelji Račić otkriveni su ostaci nekog objekta. Najvrijedniji nalaz pronađen tijekom iskapanja je žrtvenik s natpisom. Iako na natpisu čitamo samo 3 slova I, O i M, znamo da se radi o skraćenicama početnih riječi koje u prijevodu znače Jupiteru, najboljem i najvećem. To je vrlo česta posveta zabilježena na žrtvenicima bogu Jupiteru. Natpis nije u cijelosti sačuvan, a danas je nažalost izgubljen. Uzimajući u obzir smještaj i pronađeni žrtvenik s natpisom, vrlo je lako moguće da otkriveni objekt je ostatak hrama posvećen bogu Jupiteru. Uz arheološka iskapanja, arheolozi terenskim pregledom, odnosno obilaskom, otkrivaju nove lokalitete ili dolaze do novih spoznaja na već poznatim lokalitetima. Prije svakog terenskog obilaska za arheologa je bitno da dobro prouči povijesne i arhivske izvore te razne karte, da vidi je li netko prije njega na tom području nešto vidio i zapisao. Dobro poznavanje nekog područja je iznimno bitno kako terenski pregled ne bi završio bezuspješnim lutanjem. Kako to izgleda u praksi, najbolje ćemo vidjeti na primjeru Molunta u Konavlima. Arheolozi su već na lokalitetu Mirina zabilježili ostatke zida
koji bi mogli pripadati vili rustici. Vile rustike su stambeni i gospodarski objekti bogatih Rimljana, a nalaze se izvan grada. Prije samog odlaska na teren bilo je potrebno pronaći na karti gdje je točno smješten lokalitet Mirina. Srećom, taj teren se još uvijek obrađuje, pa pažljivim pregledom lako možemo pronaći ostatke zida. Vidimo da se radi o lijepo klesanim kamenjima koji su povezani žbukom. Bez dvojbe se može kazati da zidovi pripadaju rimskom vremenu, vjerovatno 1. ili 2. stoljeću. Na terenu se nalaze i brojni ulomci rimske keramike koji dodatno potvrđuju da se radi o rimskom lokalitetu. Za više informacija o ovim zidovima neophodna su arheološka iskapanja koja bi nam mogla jasno kazati kada su ti zidovi izgrađeni i do kada su bili u uporabi. Bilo da se radi o arheološkom iskapanju, terenskom pregledu ili proučavanju već nekog poznatog nalaza, od arheologije se uvijek može očekivati da ponudi neke nove odgovore koji nadopunjavaju poznavanje povijesti.